Ovo je politički motiviran proces po nalogu Jadranke Kosor koji su većinom iznijeli mediji, unaprijed ga osudivši, kaže Sanader. Cijelo vrijeme istrage curile su informacije iz USKOK-a. Iako je Sanaderov odvjetnički tim zbog toga podnio kaznenu prijavu, nikada nisu dobili rezultate istrage, osim onog što je objavljeno u medijima. U analitičkoj obradi se kaže da su neki novinari, Mladen Pleše iz Jutarnjeg lista, Ivanka Toma iz Večernjeg lista i još neki, u vrijeme objavljivanja tih dokumenata u tim vodećim dvama dnevnim listovima, po više stotina puta komunicirali s glavnim državnim odvjetnikom.